Dobar dan. U ovom ćemo videu govoriti o tome što je bitno prilikom izrade web stranica, što je bitno znati kad naručujete izradu web stranica, na koje stvari trebate obratiti pažnju i tako dalje. Nadam se da ćemo donijeti neke korisne savjete koji će vam pomoći prilikom odlučivanja o kupnji, odnosno odabiru izrade web stranice. Ovaj video uglavnom je namijenjen za osobe, za tvrtke, firme, pojedince koji žele naručiti izradu web stranice, a ne samostalno je napraviti. Mada će naravno biti koristan i onima koji sami počinju s izradom web stranica, jer ćemo prikazati neke važne detalje, neke važne karakteristike, čimbenike na koje treba obratiti pažnju prilikom izrade web stranice. Zašto uopće danas imati web stranicu? Možda je to jedno deplasirano pitanje. Naime, u današnjem globaliziranom svijetu znamo da je web stranica neophodna, pogotovo za firme, bilo velike, male, za obrte, ali i za organizacije, ustanove i pojedince. Firme danas pogotovo ne mogu poslovati ako nemaju kvalitetnu web stranicu, s obzirom da se danas zapravo poslovanje i biznis općenito sve više sele u digitalnu sferu. Stoga one firme koje nisu na internetu gotovo kao i da ne postoje. Sve se više roba, usluga, proizvoda i slično prodaje online putem interneta. Stoga je naravno jako bitno imati kvalitetnu web stranicu koja će predstavljati vašu firmu, vaš obrt, vaše proizvode, usluge i koju će naravno posjetiti što veći broj posjetitelja, odnosno potencijalnih kupaca i klijenata. Pa počnemo, dakle, prilikom izrade, odnosno narudžbe web stranice, postoje nekoliko temeljnih čimbenika, faktora koji su vam bitni da bi vaša web stranica bila dobra. To je prije svega naravno dobar i kvalitetan dizajn, atraktivan dizajn koji će privući pažnju vaših posjetitelja, potencijalnih kupaca i klijenata. Dakle, ako vaša web stranica izgleda atraktivno, dobro, ona će naravno privući i zadržati posjetitelje. Ona također mora biti informativna, sadržajna, mora posjetiteljima pružiti te neke barem osnovne informacije zbog kojih su uopće i došli na vašu web stranicu, kao što su na primjer opisi vaših usluga i proizvoda, cijene, kontakt i tako dalje. Dakle, sve ono klasično što gotovo svaka web stranica ima. Svaka web stranica uglavnom sadrži na primjer otprilike nekoliko, 5, 6 ili više podstranica, kao što su nama, blog, kontakt i slično. Ono što je zapravo za web stranicu jedna od najbitnijih stavki jest da ona se treba u biti brzo učitavati. Dakle, kvalitetna web stranica nije samo ona koja je napravljena na način da izgleda dobro i koja je kvalitetno kodirana. Kvalitetna web stranica je također ona koja se brzo učitava. Što to znači? Na primjer, ako vam je netko napravio kvalitetnu web stranicu, međutim ona se nalazi na sporom hostingu i učitava se, ne znam, na primjer 10 sekundi, čak i 15 ili više, tada nećete imati puno koristi od takve web stranice, zbog toga što ljudi danas naprosto nemaju strpljenja čekati da se neka stranica učita, i ako se ona ne učita u nekom vrlo kratkom roku, svega nekoliko sekundi, 3, 4, 5, 6 maksimalno, dobar dio posjetitelja napušta takve web stranice, što znači da onda imate visok bounce rate ili stopu odbijanja, što opet znači da će vam Google penalizirati takvu web stranicu koja je spora i ona vam se neće zapravo dobro pozicionirati u Google pretragama. Stoga je jako bitno da vaša web stranica bude brza prilikom učitavanja. Postoji nekoliko servisa koji recimo mjere učitavanje web stranice
Jedan od njih je Pingdom website speed test. Mi smo ovdje stavili našu web stranicu kao primjer, kao ogledni primjerak i kao što ovdje možete vidjeti ona se učitava za 2,5 sekunde što je zapravo jako dobar rezultat. Jedan od najbitnijih stavki za brzinu web stranica vam je hosting, dakle jako je bitno da imate kvalitetan hosting, odnosno server na kojem će biti smještena web stranica. U tom smislu možemo preporučiti svim klijentima kojima izađemo web stranice, preporučujemo SiteGround hosting, kojeg i mi ujedno i nudimo prilikom izrade web stranica. To je jedan hosting koji je u prosjeku zapravo duplo brži od bilo kojeg hrvatskog hostinga, shared hostinga, a po relativno niskoj cijeni, dakle za istu cijenu koju biste platili hosting neke hosting firme u Hrvatskoj, možete zakupiti smještajni prostor na SiteGroundu i stranica će vam biti duplo brža nego da ste zakupili hosting negdje u Hrvatskoj. Tako da je SiteGround jedan od najboljih hostinga kojeg čak i preporučuje službena WordPress organizacija i na njemu se danas nalaze milijuni web stranica koje se onda vrlo brzo učitavaju i koje se dobro pozicioniraju u Google pretragama. Osim brzine web stranice, naravno bitno je na web stranici raditi i SEO optimizaciju. Što znači SEO optimizacija? SEO optimizacija je u biti jedan permanentan rad na web stranici kako bi se ona što bolje pozicionirala u rezultatima Google pretraga za pojedine ključne riječi. Na primjer, ako ste, ovdje smo stavili za primjer, ako ste recimo vlasnik neke cvjećarne u Zagrebu i online putem nudite prodaju cvijeća, buketa i slično, tada će ključne riječi koje će vam biti jako bitne za pozicioniranje u Google biti na primjer prodaja cvijeća, prodaja buketa, Zagreb i slično. I kad neko upiše tu ključnu riječ u Google, ako izbaci vašu stranicu na prvom ili drugom mjestu, vi ćete naravno imati dobar promet, dobru posjetu web stranice i samim time ćete ostvariti i dobru prodaju. Upravo to je cilj SEO optimizacije, dakle da neku web stranicu optimizira na način da se ona što bolje pozicionira u Google pretragama. SEO optimizacija ne može se napraviti trenutačno, dakle to nije jedan brzi postupak koji traje sat, dva ili nekoliko dana. SEO optimizacija je dugoročan postupak koji traje najmanje 3 mjeseca, a poželjno je da traje zapravo permanentno. To je sad skup mjera koje se implementiraju na web stranicu, od pisanja sadržaja do uređivanja sadržaja, slika i drugih stvari koje su bitne. Dakle, SEO stručnjak je onaj koji poznaje te mjere i on će vam, ako je zaista stručnjak, svakako web stranicu dovesti na više pozicije u Google pretragama. Danas je sve popularnije i to da su stranice postaju više jezične. Dakle, danas velika većina web stranica, pogotovo poslovnih, ima osim hrvatske i englesku verziju. Zašto je to bitno? To je bitno zbog toga što naravno ako imate web stranicu na još i engleskom jeziku, osim recimo glavnog jezika kao hrvatskoga, vi ste automatski dostupni puno većem broju potencijalnih posjetitelja, isto tako potencijalnih kupaca i klijenata. Mnogo ste pristupačniji tržištu. Stoga je danas recimo gotovo pa pravilo da svaka ozbiljnija web stranica ima i englesku ili još neku njemačku, poljsku, češku ili neku drugu verziju, ovisno o tome kojem je tržištu ta web stranica okrenuta. Danas se dobar broj web stranica izrađuje u WordPressu. WordPress je jedna popularna platforma za izradu web stranica. Procjenjuje se da je danas oko polovice svih web stranica na svijetu izrađena u WordPressu, s tim da popularnost WordPressa neprestano raste. WordPress je popularan zbog toga što je to jedna vrlo interesantna platforma koja omogućuje relativno lako
i jednostavno dodavanje i mijenjanje sadržaja na web stranici. Danas postoji jako velik broj WordPress predložaka pomoću kojih se može izraditi web stranica. Međutim, ti predložci opet nisu toliko jednostavni da bi neko mogao koji nema nikakvo iskustvo jedanput napraviti web stranicu u WordPressu. Dakle, postoji velik broj vrlo kvalitetnih predložaka ili tema u WordPressu. Međutim, da biste napravili web stranicu u WordPressu koristeći predložak ili temu, morate imati dosta značajno prethodno iskustvo, dosta znanja. Stoga nije to svakako nešto u što se može upustiti bilo koji početnik. Dakle, opet treba imati jednu dosta visoku razinu predznanja da biste napravili web stranicu u WordPressu. Danas su ti predlošci u WordPressu sve popularniji iz razloga što omogućuju jedno brzo i kvalitetno rješenje za izradu web stranica, a postoji cijeli niz specijaliziranih web stranica od korporativnih do onih za e-commerce, zatim web shopova i slično. Dakle, u biti koji god vama tip web stranice treba, bilo da vam treba web stranica za odvjetnički ured, za stomatološku ordinaciju, za bilo kakvu firmu, tvrtku ili slično, danas već postoji gotova WordPress tema ili predložak prema kojoj se ta web stranica može napraviti. Jedna od prednosti izrade web stranica prema WordPress predložcima je ta što klijenti onda koji naručuju izradu web stranica unaprijed recimo mogu vidjeti kako će otprilike izgledati njihova web stranica. Dakle, osnova, okviri, konture ostaju uglavnom iste, dok se samo dodavaju ili mijenjaju slike, tekstovi, sadržaji. I prednost tih WordPress predložaka je upravo u tome što klijent unaprijed može vidjeti kako će izgledati njegova web stranica, odnosno neće biti razočaran u smislu da ako nekomu radi stranicu sa unikatnim kodiranjem i kasnije mu se ne svidi, tada se ne može nešto puno napraviti, već se mora mijenjati cijeli dizajn i koncept. Međutim, ovako u WordPress predložcima unaprijed se može vidjeti kako će izgledati web stranica koju naručuje neki klijent. Samo se mijenjaju slike, tekstovi, mogu se promijeniti naravno i boje i mnogi drugi parametri, ali okvirno klijent ima unaprijed predodžbu o tome kako će izgledati njegova web stranica. I to je jedna od prednosti WordPress tema ili predložaka. Ono što je još bitno kod web stranice je to da prilikom odluke o kupnji ili narudžbi web stranice da vam nikad u biti glavni parametar ne bude što niža cijena, jer danas možete dobiti ponude za izradu web stranica za vrlo smiješne iznose, no naravno da ako vam netko napravi web stranicu ultra jeftino, da takva web stranica sasvim sigurno neće biti ni kvalitetna ni dobra, jer taj netko zacijelo neće uložiti puno truda i vremena za vrlo nisku cijenu. Stoga je uvijek možda najbolje gledati omjer cijene i kvalitete. Dakle, mnogi ljudi pogriješu u tome što biraju isključivo web stranice prema što nižoj cijeni i onda od takvih web stranica zapravo nema ništa i to je najčešće uludo bačen i potrošen novac. Na našem portalu, blogu internetske-usluge.com pišemo vrlo raznim zanimljivim temama vezanim uz izradu web stranica, uz SEO optimizaciju. Imamo i razne tutoriale koji se što se toga tiču. Dakle, svakoga koga zanimaju te teme može doći na našu web stranicu i pogledati neke od tih članaka, pročitati i slično. A ako vam treba izrada web stranice i želite da vam damo besplatnu ponudu i procjenu, javite nam se na naš e-mail info@internetske-usluge.com.